Pozdrav svima, ovo je kanal Showtime 112. Mi ćemo se danas baviti nekim osnovnim aerobatskim manevrima na MiG-21. Ti manevri upisani su u priručniku, mogu poslužiti u zračnoj borbi, no međutim ono što je možda još i bitnije je da vam mogu poslužiti da steknete malo bolji osjećaj za avion i da dobijete malo više samopouzdanja. Kad krećete sa nekim novim modulom, koji god on bio, nije loše pokušati izvesti ove manevre i kad ih dobro savladate, kad ih možete precizno izvesti uz više ponavljanja, u svakom slučaju vaša razina samopouzdanja i osjećaja za avion bit će bitno veća. Instrumenti koji su nam bitni pri ovim manevrima su kao prvo pokazatelj napadnog kuta. Manevrima nikako ne bismo smjeli preći kut od 28 stupnjeva jer tu dolazi do gubitka uzgona, sloma uzgona. Idealno manevri se rade na negdje oko 20 stupnjeva napadnog kuta. Zatim imamo pokazatelj G sila, odnosno ubrzanja. Kod MiG-21 kad letimo nekim manjim brzinama, ispod 600 km/h, onda prvenstveno gledamo ovaj pokazatelj. Znači onda je napadni kut je bitniji jer teško da ćemo pretjerati sa G silama pri malim brzinama, a kad pređemo 600 onda se više fokusiramo na brojač G sila. To postaje kritičnije. Tu zatim naravno imamo umjetni horizont koji nam može prilično koristiti da vidimo je li naš zrakoplov dobro orijentiran za manevar kada smo u nekakvom kutu, kada smo udaljeni od horizonta i ne vidimo ga. I naravno tu je brzinomjer. Prvi manevar koji ćemo izvesti je takozvani Split S. U ruskoj terminologiji naziva se salto. To je jedan vertikalni manevar gdje mijenjamo smjer za 180 stupnjeva uz istovremeni gubitak visine. Što se tiče brzine, može se izvesti tako da ona bude ili veća ili podjednaka ili manja. Najbolje ga je vjerojatno izvoditi sa povećanjem brzine, zato jer onda može koristiti ili ako nakon toga planiramo nastaviti neki sljedeći manevar ili ako recimo nastojimo pobjeći iz nekakve nepovoljne situacije pa da se udaljimo od protivnika što je moguće više. Pri ovom manevru naša početna brzina bit će oko 550 km/h, naša visina je oko 4000 metara iznad tla. Postotak okrtaja motora je nekakvih 80 do 85. Manevar se izvodi na sljedeći način. Za početak dignemo na zrakoplova na oko 10 stupnjeva iznad horizonta, zatim napravimo poluvaljak, odnosno izvrnemo se na leđa, umjerimo bočno proklizavanje i nakon toga vučemo palicu prema sebi. Prvo gledamo napadni kut, on bi trebao biti idealno negdje oko 18 stupnjeva. Zatim kako budemo dobivali na brzini, još ćemo malo više povući palicu, dok nam pokazatelj G sila ne pokaže da smo negdje na oko 4 G. Kako se budemo približavali horizontu, znači nekakvih recimo 40-30 stupnjeva ispod horizonta, možemo pojačati potisak na 100%, odnosno puni suhi potisak i smanjiti pritisak palice, smanjiti G sile na oko 2 G. Tada bismo trebali krenuti sa značajnim ubrzanjem i zatim ga izravnamo avion do horizonta i naša brzina bi trebala biti preko 800 km/h. I krećemo s manevrom, nos 10 stupnjeva prema gore, zatim poluvaljak, vučemo palicu prema sebi, a sada dižemo na 4G, pojačavamo potisak, otpuštamo pritisak palice, smanjujemo na
oko 2G i ubrzavamo. Evo, prilikom izravnavanja sad smo već na nekakvih 900 km na sat. A ovako to izgleda u aplikaciji TacView. Nije možda izveden baš najsavršenije, postoji neko malo odstupanje u smjeru, ali u osnovi to je nekakav polu-looping prema dolje. Nakon Split S-a imamo manevre Immelmann i Looping. Immelmann je manevar koji je u osnovi obrnut Split S-u, dobio ime po njemačkom pilotu Maxu Immelmannu iz Prvog svjetskog rata koji ga je prvi izvodio. Tu se također smjer mijenja za 180 stupnjeva, samo što se umjesto gubitka visine dobiva na visini, znači ne idemo prema dolje nego prema gore. I kod Immelmanna i kod Loopinga bitno je da imamo dovoljno energije da nam brzina u jednom trenutku ne padne ispod 400 km na sat do 450, ovisno o konfiguraciji našeg MiG-a 21. Što se tiče loopinga, to je manevar gdje napravimo krug, vertikalni krug od 360 stupnjeva, na kraju manevra okrenuti smo u istom smjeru, otprilike smo na istoj visini, brzina može varirati ovisno o tome kako izvedemo manevar. U ovom slučaju izvešćemo ga sa početne visine do oko 1000 metara, početne brzine oko 900 km na sat. Prvo aktiviramo forsaž da bismo imali dovoljno energije, zatim podižemo nos zrakoplova sa oko 2G dok ne dođemo do 20 stupnjeva vertikalnog nagiba, zatim malo pojačavamo, vučemo palicu jače prema sebi na oko 4G. I tako ga držimo dok ne dođemo na oko 600 km na sat brzine. Kad brzina pade na oko 600 km na sat, onda pratimo pokazatelj napadnog kuta i nastojimo ga držati na oko 15 stupnjeva. Kada smo na polovici manevra, odnosno točno na vrhu, okrenuti glavom prema dolje, trebali bismo biti na oko 450 km na sat. Tada možemo isključiti forsaž, smanjiti potisak na oko 85%, nastaviti vući palicu opet prema sebi, držati na nekakvih 15 do 18 stupnjeva napadnog kuta. Kad malo dobijemo na brzini, kad opet dođemo preko 600, opet dižemo na 4G. Kada na vertikalni nagib bude na nekakvih 40 do 30 stupnjeva, smanjujemo G na oko 2 i povećavamo potisak na 100% i zatim lagano izravnavamo opet nos aviona do horizonta. Brzina bi trebala biti preko 800 km na sat. Uključujemo forsaž, podižemo nos zrakoplova 2 do 3G. Sada pojačavamo na oko 4G. Brzina je pala, sada pazimo na napadni kut, smanjujemo ga na 15, malo se izravnavamo po potrebi, isključujemo forsaž, stavljamo na oko 85%, zatim opet vučemo 15 stupnjeva napadnog kuta, evo brzina je opet preko 600, sada dižemo na 4G. Opet pojačavamo potisak, smanjujemo na 2G i lagano se izravnavamo i evo brzina nam je oko 900 km na sat, znači kako je bila otprilike na početku.
Imamo zatim manevar koji se naziva borbeni zaokret, odnosno combat turn. Obično se koristi nakon što napadnemo neki cilj na tlu, sa male visine, relativno velike brzine. Sastoji se iz zaokreta u lijevu ili desnu stranu uz istovremeno dobivanje na visini. Zaokret je za nekakvih recimo 30 stupnjeva bočno. Smjer se mijenja za barem 90 stupnjeva, obično 180. Evo sada ćemo to pokazati kako izgleda. Vidjet ćemo fingirani napad na protuavionske topove koji se nalaze uz aerodrom. Evo, zaokrećemo se bočno i dobivamo na visini uz forsaž. Da ne bismo izgubili previše energije, ovaj manevar je koristan kada se kombinira sa mamcima za toplinske ili radarske rakete, ovisno o tome kakva je već obrana. Evo, smjer smo promijenili za oko 180 stupnjeva. I izvođenjem ovog manevra zapravo smo ovim topovima prilično otežali posao i učinili se teškom metom. Istovremeno mijenjamo smjer, mijenjamo visinu, još ako i bacamo mamce, to može biti dobitna kombinacija za uspješno izbjegavanje protuavionske obrane. Evo, ovako to izgleda u TAC view. Sada ćemo ući u zonu djelovanja protuavionskih topova. Znači, ciljamo na njih, možemo izvesti nekakav napad topovima ili nevađenim raketama, bombama eventualno. Koristimo forsaž da bismo bili što brži. I sada odmah krećemo sa zaokretom uz dobivanje visine i relativno brzo izlazimo iz njihove zone djelovanja. Također ovaj manevar omogućava relativno dobro pozicioniranje za novi napad. I konačno imamo kosu ili nagnutu petlju, odnosno looping. Razlika u odnosu na standardni looping je tada je avion cijelo vrijeme nagnut bočno na jednu od strana. Ovaj manevar može isto biti dosta koristan u borbi za nekakvo pozicioniranje, a općenito za razliku od vertikalnog loopinga avion nešto manje gubi energiju. Najbolji kosi looping izvode se pod bočnim nagibom između 30 i 45 stupnjeva sa početnom brzinom između 750 i 1000 km/h. Prilikom vježbanja nije loše postaviti se recimo negdje ispred piste ili nekakvog drugog obilježja koje je ravno, da možemo vidjeti jesmo li ju dobro izveli. Znači, kad završimo manevar, odnosno petlju, trebali bismo biti usmjereni u istom smjeru kao i na početku i biti otprilike na istoj visini. Evo, nalazimo se ispred piste, ovaj manevar radit ćemo pod forsažem. Sada ga uključujemo, naginjemo se za 45 stupnjeva, sada vučemo palicu prema sebi, držimo oko 4G-a. Sada kako nam brzina pada, sada opet možemo malo smanjiti
G sile, odnosno napadni kut. U ovom trenutku bismo trebali biti otprilike za 90 stupnjeva, odnosno horizont, malo smo više nagnuti, nema veze, isključili smo forsaž i sada u ovom donjem dijelu ćemo opet malo dobiti na brzini, pojačavamo na 100%, suhi potisak i lagano sa nekakva možda 2G-a, 2-3G se izravnavamo i usmjereni smo opet prema avionskoj pisti, prilike smo na istoj visini kao što smo i bili. Imamo sada i pregled u TACView aplikaciji. Evo ga, usmjereni smo jednako i na gotovo smo istoj visini. Ako vam se video svidio, naravno znate proceduru, kliknite gumb like. Ako se još niste pretplatili na kanal, slobodno se pretplatite i nastavite pratiti Showtime 112. Pozdrav svima!